Otvaram ovu konferenciju koja je posvećena ministru hrvatskih branitelja, generalu Tomi Medvedu, hrvatskom dragovoljcu, hrvatskom specijalcu, hrvatskom gardisti, hrvatskom vojniku. Ova konferencija je posvećena obrani njegovoga bića, jednog moralnoga čovjeka, gdje je na naslovnoj stranici tjednika koji se usuđuje zvati Hrvatski tjednik na najvulgarniji način prikazan taj čovjek. Ovo su samo mogle moralne nakaze smisliti ovakvu karikaturu. Tomu Medveda, tri puta ranjenog hrvatskog dragovoljca, Tomu Medveda koji je već izgubio zdravlje boreći se za svoje prijatelje.